Dobar dan, dobrodošli u Nambudo dođe u prirodi. Danas smo za vas pripremili i prilagodili par vježbi iz japanske Nambudo respiratorne gimnastike. Prva vježba bit će vjetar. Desna noga naprijed, desno ruke gore, udah i izdah. Lijevo udah i izdah. Desno udah i izdah. Lijevo udah i izdah. Još 4 puta. Desno udah i izdah. Lijevo udah i izdah. Desno udah i izdah. Zadnji udah i izdah. Promijenimo nogu. Lijeva noga naprijed, lijevo ruke gore i udah i izdah. Desno udah i izdah. Lijevo udah na petu i izdah. Desno udah i izdah. Još 4. Op, udah i izdah. Desno udah i izdah. Zadnja 2, lijevo udah i izdah. Zadnja desno udah i izdah. I ja. Druga vježba je zmaj. Raskoračni stav. Op, udah, visoko gore na prste. I dole izdah. Op. Op, udah u mjestu. I izdah ispred sebe. I povlačimo u sebe, udah. I izdah. Op, udah. I izdah ispred sebe. I još jednom. Op, udah. Povlačimo u sebe gore, ruke visoko na prste. I dole izdah. Op, udah. I izdah. Op, udah. U sebe povuci gore visoko. I izdah. Op, udah. I izdah. I gore udah, početnu poziciju. I završimo. Ovu vježbu zmaj prilagodili smo i za rad u parovima, pa ćemo vam pokazati. Curi dečki udah. Džima. Zadnji i početni položaj. I završimo. Sljedeća vježba je leptir. Lijeva noga naprijed i spajamo lijevu ruku naprijed i desna ruka naprijed. I lijeva, pogled usmjeren prema naprijed, glava ostaje ravno i desna. I op, lijeva i desna. Op, lijeva, desni i desna. Još 2. Op, lijeva i desna. Op. I vraćamo u početnu poziciju. I mijenjamo nogu. Desna noga naprijed i desna ruka naprijed ide u pljesak, glava ostaje ravno i lijeva. Op. I desna. Op. Cijelo vrijeme gledamo naprijed, lijeva. Op. I desna. Op. I lijeva. Op. I desna, op, tijelo u sredini ravno, lijeva, op, i još 2, op, i zadnji, op, i vraćamo se u početnu poziciju. I završimo. Ovu vježbu leptir prilagodili smo za rad u parovima, pa ću to curi dečki pokazati u parovima, svi zajedno u lijevi dijagonalni stav. Lijeva ruka gore, spoji se iznad glave. I krećemo na džime 10 puta. Kreni.
Pogled je usmjeren ravno. Gledamo se u oči. Tijelo je ravno. Još 2 i 1 i jam. I početni položaj. I mijenjamo nogu. Desna noga naprijed. Desnu ruku spojimo gore. Gledaj ravno naprijed. Ne okreći glavu. Krećemo na džime. Kreni. Pogled usmjeren ravno naprijed. Tijelo je po vertikali ravno. I još 2, 1 i jam. I u početni položaj. I završimo. Sljedeća vježba je slap u kojoj dlan dodirujemo stopalom suprotne noge ili koljenom, ko ne može stopalom. Izvodi se na sljedeći način. Svi zajedno stavimo na desnu petu. Lijevo ruke gore, a desno ruke gore, pardon. Znači dvije varijante postoje. Prva varijanta je dlanom do stopala, op. Druga varijanta dlanom do koljena, op. I svi zajedno radimo, pripremi, op. 2, 3, 4, 5, 6, 7, tijelo uspravno, 8, 9 i zadnji. I radimo na drugu stranu, promijenimo na lijevu petu, lijevo ruke gore, pripremi i op. I 2, i 3, i 4, i 5, tijelo ravno, 6, i 7, 8, 9 i zadnji. I vratimo u početnu poziciju. I završimo. I posljednja vježba u ovom setu zove se sunce. Izvodi se na sljedeći način. Desna noga naprijed, suri dečki. Ruke gore, udah. I naprijed krug iznad. Op. I veliki udah, veliki krug iznad glave. I naprijed iznad. I udah, uz tijelo, povučeš na petu. I iznad. I veliki krug iznad glave, udah. I iznad. I udah uz tijelo. I naprijed izdah. Sve su kružni pokreti. Veliki udah iznad glave, krug. I izdah. I udah uz tijelo na petu. I naprijed izdah. I veliki udah, nagni tijelo nazad. I izdah. Ok, možemo promijeniti nogu. Lijeva noga naprijed. Početni položaj i krećemo. Op, izdah. Op, udah, veliki krug. I izdah. Op, udah, uz tijelo. Na petu i izdah. I veliki krug ispred sebe, udah. I izdah. I uz sebe, udah. I naprijed izdah. I veliki krug iznad glave, udah. I izdah. Zadnji put, uz sebe, udah. I izdah. I veliki krug zadnji, udah. I izdah. I u početni položaj. I završimo. Hvala vam što ste danas vježbali s nama. U Nambudu dođu u prirodu. Vidimo se.